Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Ovaj put počinjemo s galerijom Sebastian, gdje je ovaj tjedan otvorena izložba pod nazivom Dubrovnik svjetla i sjene, autora Krešimira Nikšića. Zagrebački akademski slikar Krešimir Nikšić predstavio je svoj novi ciklus slika pod nazivom Dubrovnik svjetla i sjene. Nikšić je poznat po apstrakciji, a njegove česte teme su Dubrovnik i elafiti. Ovim novim ciklusom nekako evo iznjedrio to tonsko slikarstvo na tragu tog tonskog slikarstva. Ponovno se vraća znači, figurativnom stilu slikanja. Crtež je osnova na kom počiva i drži cijelu tu likovnu strukturu. A ono što bi nekako istaknula za cijeli ciklus, dakle kad gledamo, artikulira prizore Dubrovnika, ali to nije Dubrovnik pod danjim svjetlom, nego zrcali se Dubrovnik sa pod mjesečevom svjetlošću. Znači imamo jedan prizore biti noćnoga Dubrovnika. I ciklus, iako je pretežno figuracija, ima na liniji kratke te apstraktne geste, tako da i dalje ostaje pri svome, ali sa jednim velikim pomakom prema naprijed. Sam autor otkrio nam je što je inspiriralo ovaj ciklus slika. Dubrovnik je uvijek inspirativan kao beskrajan, a najljepše svjetla i sjene su upravo u tom noćnom svijetu, svjetlo mjesečine, noći, gdje je Dubrovnik još više mističan, iako je mističan u bilo koje doba dana, ali mislim da je ovo ako pola noći, ovako nešto posebno. Za Nikšića su elafiti najljepši otoci na svijetu koji ga uvijek iznova inspiriraju. No nisu sve slike izložene u galeriji Sebastian, stoga autor poziva. Ako slučajno neko od vas ode u Sheraton hotelu Mline gdje smo to opremili, jedan od možda najljepših dubrovnika koji sam napravio, slika skoro 5 metara široka i elafiti također oko 4 metra širine. Na jedan moj način to bi volio da Dubrovčani, ako imaju vremena, na vrati jednom tamo na kavu i to pogledam. Evo. Nažalost, ovo je premala galerija da bi to tamo ovdje mogli izložiti, ali evo, ne bi otići tamo na lice mjesta. Izložba ostaje otvorena do 20. srpnja. A Društvo prijatelja Dubrovačke starine ovaj tjedan svečano je otvorio novo obnovljeni dio zapadnog predziđa Dubrovačkih zidina. Radovi na ovom dijelu zidina započeli su prije 2 godine, a sinoć je ovaj novo obnovljeni dio gradskih zidina svečano otvoren. Do sada smo, evo kao što vidite, lani smo u 7. mjesecu otvorili Minčetu, sad smo u 6. mjesecu otvorili ovaj dio do Kule Otpila. Do sada smo utrošili negdje oko 2,5 milijuna kuna. Biće sa rasvjetom, s ovim će biti nešto više, ali tu smo negdje, recimo, jer to nije bilo obuhvaćeno tim troškovnicima. Društvo prijatelja Dubrovačke starine i dalje nastavlja s obnovom, te se nadaju da će do godine u ovo vrijeme biti gotovi s kulom, puncijelom i bokarom, te da će se moći izaći na arheološko nalazište na Svetoj Mariji. Gdje smo uistinu našli vrijedne, naime, zašto ono specifično? Specifično zato što nakon potresa 1667. taj dio zatrpan i nije nikad obnavljan. Tu su bili žardini, isto kao što su ovdje bili vrtovi gdje su ljudi sadili što im trebalo, kupus, pomadore već. Tako i gore, i mi smo iskopavajući naši potpuno nove, naravno za koje se znamo, ali nove strukture, crkve, samostan i tako dalje, i to ćemo prezentirati kao arheološki lokalitet. Znači, neće biti obnovljen kao jedan arheološki park u srcu Dubrovnika u zidinama. Posjetitelji do sad nisu mogli obilaziti ovaj dio predziđa, stoga će ovaj dio biti nova atrakcija koja će privlačiti brojne turiste, a pomoći će ju rasterećenju zidina. Sigurno se ovim potvrđuje razlog dobrog i pozitivnog partnerstva između grada i Društva prijatelja Dubrovačkih starina, uz činjenicu naravno da grad ostvariva veće prihode nego što je to bilo prije godinu dana. Sada je omjer 60-40 u korist proračuna grada Dubrovnika, a istovremeno društvo predano nastavlja sa radom i obnovom spomeničke baštine grada Dubrovnika. Za predziđe neće vrijediti ista ulaznica kao za zidine, već će svi posjetitelji morati kupiti posebnu ulaznicu kako bi uživali u svim ljepotama koje im ovaj dio gradskih zidina nudi. Midsummer Scene Festival i ove godine poziva sve ljubitelje Šekspira da uživaju njegovim dramama izvedenim na engleskom jeziku. I ovaj put festival je otvoren na Lovrijencu. 5. godinu zaredom Midsummer Scene Festival otvorio je svoja vrata ljubiteljima Šekspirovih drama.
Početak ljeta, tako i ovaj put, donosi još jednu produkciju na Lovrijencu, jednoj od najljepših europskih pozornica. Midsummer Scene Festival samim tim što postoji 5 godina, evo, dokazuje da je bitan, da u to neko doba kad počinje ljeto, kalendarsko, oko 21. lipnja uvijek počinje naš festival i da imamo te ljetne pozornice, ambijentalne pozornice. Mislim da smo našli pravu nišu kada takvih manifestacija nedostaje i da na radost mnogobrojnih turista i naših domaćih koji evo mogu vidjeti predstave na engleskom jeziku, evo već 5 godina igramo i to ne jedan dan nego po 15 dana. Ove godine centralna predstava je ista ona koja je prikazana i na prvom Midsummer Scene Festivalu, San Ivanske noći. Ovog puta se vraćamo našoj najvećoj uspješnici do sada, to je San Ivanske noći. Ovog puta se vraćaju u malo osvježenom ruhu, dakle imamo još 2 nova glumca i malo smo osvježili i kostimografiju i scenografiju, a uz ovaj program još nudimo i 2 predstave koje nam dolaze u goste iz Velike Britanije i iz Poljske. Jedna je Henrik V. Čovjek i vladar, koju je režirao Philip Farr, a u izvedbi Bretta Browna. To je nagrađivana predstava koja je bila ne samo diljem Europe nego i cijelog svijeta, i također predstava H2O iz Wroclava u Poljskoj, koja je malo dekonstruirala Hamleta, tako da ta je predstava u neku ruku drukčija od našeg načina koji se više bazira na tekstu. Uz nove kostime i nekoliko novih glumaca, za publiku je ovo prava prilika da još jednom uživaju u Šekspirovoj najpoznatijoj komediji. Pripreme su bile vrlo kratke, ali intenzivne i uzbudljive. Svi u družini su divni. Neki su ovdje bili i prije, tako da su bili od velike pomoći i primili su nas u svoju družinu. Dobro je imati iskustvo s ljudima koji su već bili u Dubrovniku i mogu vam pokazati što su sve pronašli prošle godine. Kao prvo, tvrđava je uistinu predivna. Drago mi je da glumim ovdje, negdje gdje su mnogi poznati glumci već glumili. Prostor je predivan. Ogroman je i intiman u isto vrijeme. Vrijeme je također predivno, tako da svakako uživam. Mislim da će predstava biti stvarno posebna u ovakvom prostoru s puno atmosfere. A festival sigurno očekuje još puno uspješnih godina, jer publika se izgleda uvijek vraća Šekspiru. Shakespeare se, kao svi kreativni genijalci, dotiče onoga što zapravo znači biti čovjek i to se može osjetiti u svim njegovim dramama. Ali uz sve to još je jako zabavan. Prvi dan ljeta neki su tako dočekali na Lovrijencu Šekspira, a festival traje sve do srpnja, tako da prilika za uživanjem u njegovim djelima još uvijek ima. A po prvi put na hrvatskom jeziku dostupno je djelo koje se detaljno bavi karizmatskom obnovom u crkvi. Djelo belgijskog kardinala Lea Josefa Swenensa pod nazivom Duh sveti, životni dar crkve predstavljeno je jučer u dvorani Ivana Pavla II. Radi se o knjizi u kojoj se po prvi puta na hrvatskom jeziku između ostalog mogu pronaći tekstovi o karizmatskoj obnovi u crkvi nakon Drugog Vatikanskog sabora. Moje uvjerenje je kako najprije djelo dolazi kasno, u smislu da se prevodi 10 godina nakon što je napisano, ali dolazi u kontekstu kojem je karizmatski pokret u Hrvatsku došao kasno. A onda kako je došao kasno, teren nije bio pripremljen, ozračje je bilo izrazito teško, za vrijeme Domovinskog rata se to dogodilo. I onda se pojavljivalo puno nesporazuma, puno pitanja, riječ je o nepoznatim iskustvima, o fenomenima koja su tražila odgovor. Upravo te odgovore ova knjiga i pruža kao jasne smjernice u ispravnom razumijevanju karizmatskog pokreta. Iako čini se knjiga dolazi sa zakašnjenjem, važna i za ovu generaciju koja je još uvijek zainteresirana za ovakve pokrete. Pa i ljudi su zainteresirani za te stvari. Mislim da je dobro razmišljati o to jednom povezivanju među zajednicama, karizmatskim zajednicama obnovu Duhu Svetom za Hrvatsku, i na tome je stavljamo najveći naglasak, zajedništvo, povezivanje, i da ljudi jednostavno primaju jedne nove stvarnosti koje se događaju u tim zajednicama. Ova knjiga koju predstavljamo je jedan temelj koji može poslužiti za formaciju i za izgradnju i onih koji vode to i članova koji su u tim zajednicama.
Najveći dio posla tako je preuzela upravo prevoditeljica koja se pobrinula da tekst dođe do hrvatskih čitatelja. To je temeljni dokument koji karizmatske obnove koji je kod nas došao sa zakašnjenjem od 40 godina, ali je svjež kao da je napisan za ovaj naš trenutak i vjerujem da će mnogima pomoći da bolje shvate trenutak u kojem živimo, u kojem se uistinu događaju velike stvari. Mi smo taj naraštaj u kojem će se zapravo djelovanje Duha Svetoga već se očituje i vjerojatno će njegovi plodovi biti veliki. Radi se uistinu o važnom crkvenom dokumentu koji sam imala čast prevesti. Tekst je tako došao do cijelog novog naraštaja vjernika koji će s novim informacijama i s više razumijevanja pristupiti karizmatskoj obnovi. A u subotu nas očekuje subotnja kava u galeriji. Umjetnička galerija Dubrovnik u 10 sati organizira stručno vodstvo kroz multimedijalnu izložbu Linija ukinutog horizonta dubrovačke umjetnice Ivone Vlašić. Ovo je ujedno i posljednja prilika za sve one koji još uvijek nisu stigli pogledati izložbu koja je otvorena do nedjelje 24. lipnja. Za razliku od dosadašnjih vodstava, ovaj put kroz izložbu će vas provesti sama umjetnica Ivona Vlašić uz ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik Marina Ivanovića. A Umjetnička galerija Dubrovnik 26. lipnja još priprema i predavanje Arhitektura područja grada Metkovića. To je bilo sve za ovaj put u galeriji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.